svima, samo je Tehnos Tutorials i danas ću vam pokazati kako da skinete i kako da igrate Subway Surfers. Znači jedna veoma popularna igrica za Android telefone, ali ja ću vam pokazati i PC verziju, to je PC, znači za računare, i bit će vam link od ovog fajla u deskripciji, naravno. Ovo je drugi tutorial istog dana, znači prvi je bio Fruit Ninja, ovo je sad Subway Surfers, jer nisam snimao mjesec dana, pa nije važno. Znači otvorite program pomoću WinRAR-a, to je file, i prebucite ga na desktop samo. Znači 60, ja mislim, megabajti daje otprilike, nije nešto toliko veliko. Otvorite ga i to je to, pročitajte readme i to je to, Subway, znači nije važno. Sada da vam kažem da ova ikona što pokreće, znači ne smije biti, na primjer, van ovdje, na primjer, a ovaj Subway Surfers folder da bude ovdje. Znači on mora biti u istom folderu sa ovim svim, pogotovo sa Subway Surfers data. Ja mislim da se tako kaže, nisam siguran uglavnom. I na primjer sad kad hoćete da ga pokrenete, vidite da tu treba da bude znači što vam govorio, ne znam se ovo čut. Ono pismo je i da, znači premjestite ga, znači mora biti u istom folderu. Ako ćete napraviti shortcut za desktop, idete desni klik i create shortcut i samo ga prevučite na desktop. To je to. I sad možete igrati Subway Surfers, znači da vam pokažem, evo ga. Ovdje zaberete dimenzije vašeg desktopa. Ovdje ako zaberete Windows, bit će vam teže igrati jer vam sa strane neće biti potpuno full screen, to jest, znači odčekirajte ovo i kliknite play. Vidite sad kako je full screen, cijeli ekran. Evo ga, dok se učita, i sad će ovaj dječak iskočiti. To je to. Znači sam ja nekoliko prešao, u stvari ga to sve sam prešao, kod mene ovako. Znači vidite da radi potpuno. Jest da je malo teže se priviknuti na računaru, ali okej je. Brzo se priviknete. Ja mislim, ne znam, prije dan, za dan, dva sam se priviknuo otprilike. Malo mi što upapa, ne vidim baš gdje. Gledajte koje su pare. To bi bilo to. Nadam se da sam vam pomogao.